živimo u vremenu u kojem su djeca sve više izložena ekranima i često smo nesvjesni posljedica istih na cjelokupni razvoj. Naime, kada je dijete zaokupljeno ekranima, nema priliku sudjelovati u komunikaciji, a upravo se kroz komunikaciju usvajaju jezik i govor, te na ovim područjima imamo i značajna odstupanja. Umjesto da djecu izlažemo ekranima, možemo ih uključivati u svakodnevne aktivnosti, komentirati i imenovati ono što mi govorimo, što oni rade, zatim poticati njihovu ideju i interaktivnu igru. Također je jako važno za jezični razvoj i čitati zajedničke priče i slikovnice. Shodno tomu vrijedi spomenuti i nabavu didaktičkih igračaka koje nam je omogućio projekt, a od iznimne važnosti je za daljnji rad s djecom, te kao takav i vodilja roditeljima u njihovom svakodnevnom radu.